Cijenjeni gledatelji, srdačan pozdrav ovdje sa komentatorske pozicije. Prvo polufinale 37. kutije Šibica, GPV Elkro Gospić, moderni i prijatelji iz Rijeke. Suci ove utakmice večeras su Saša Tomić i Ivica Modrić. Polufinale, već ste čuli od Antona Samovojske, jednog od najboljih zagrebačkih haklera svojedobno i velikog zaljubljenika u mali nogomet. Dvije potpuno različite momčadi u plavim dresovima je Gospić, to su profesionalni malonogometaši, nešto što je spektakularno na svoj način. Način igre je opisao također Samovojska. Igra se od noge do noge, od prve. S druge strane su igrači, vratari ne smiju rukom prihvatiti loptu koja je vraćena. Da vidimo Jerteca. I on je pokazao nekoliko sjajnih poteza, sada je srušen Jertec i bit će velika prilika za modernog i prijatelje. Da vidimo hoće li Sergej Jakirović uputiti taj udarac. Mislim da da, nekoliko je pogodaka zabio Jakirović upravo iz ovakvih situacija. Tu je i Pilipović, ili će se ići na kombinaciju. Deveta je minuta u dvorani 2 Doma sportova. Ipak ostavljeno za Pilipovića i od bloka bit će lopta ponovo za... Ipak uzima to Jertec. Đalović pokušava, trudi se, trči Đalović i isteklo je 20 minuta za igru. Nema pogodaka za sada, 0-0. Vaša pauza se rekao, a ja mogu samo reći da mi je drago da je ovu utakmicu prenosila Hrvatska televizija. Mislim da možete uživati u malom nogometu. Ovaj turnir, ovo 37. izdanje Kutije Šibica, bar da se sport na velika vrata vraća u Gospić. Gospić koji, vođen pametnim i dobrim ljudima, raste u jedan od najljepših malih gradova u Hrvatskoj. I ako ste negdje na cesti, kad jurite prema moru 22. srpnja na Svetu Mariju Magdalenu, svratite do Gospića, isplatit će vam se, tada je dan grada, košarkašice, malo nogometaši koji su aktualni prvaci Hrvatske, koji igraju čudesan mali nogomet, vodeći su nakon prvog dijela prvenstva i to sa rekordom, bez i jednog poraza završili su prvi dio prvenstva. Gospić se uređuje i zaista treba u njega doći, uživati u ljepotama Like, ali i u prvoklasnom... Evo i posjeda lopte Tomičić, fina lopta, evo ga! Kakav potez! Tomičić, proigravanje Varka, zabio je Seržinjo za vodstvo Gospića 1-0. Ali kakav je to potez, pogledajte, Varka, to je podvaljena lopta i onda petom tamo zabija. Još jednom ćete to vidjeti, samo je produžio petom loptu i Sobral za vodstvo Gospića 1-0. Tresao je mreže na ovom turniru. Inače, možda je manje poznat podatak da je... Evo, Drndić sada potvrđuje prednost Gospića na 2-0, strijelac Patrik Drndić. Pogledajmo još jednom kako je to izvedeno, zakasnije tamo u blok Jakirović, odmah odigrano nakon dodavanja Ibri Šimovića iz auta. Drndić postiže i drugi pogodak za Gospićane, ništa nije mogao napraviti Škorić, a tu se priprema i... Simunović. Odličan prolaz Simeunovića, Tomičić. Tomičićev ples i 3-0. Strijelac Nikola Tomičić, fenomenalan potez, još ljepši pogodak. Pogodio je točno iznad glave Škorića za 3-0.
Gospića na 37. minuta. Kakav potez i nevjerojatno, ovo je prvi gol Nikoli na turniru. Ali pogledajte još jednom, čak ni Škorić ovo nije mogao zaustaviti. A sada Simeunović krade loptu, Simeunović špicom rješava. Sada su pukli Moderni i Prijatelji, 4-0 za Gospićane. Sjajan nastup malo nogometaša Gospića koji ulaze u finale Kutije Šibica. Još jednom ste mogli vidjeti ovaj pogodak. Ne može više ni Škorić to zaustavljati uz sve te probleme koje se... I Simeunovića deklasirali Modernog i Prijatelje i osigurali prolazak u finale. Veličanstven nastup Gospićana i čestitke uz poziv, dođite ih sutra bodriti, zavrijedili su to. A mi se sada, evo i podatak, Simunić, Tomičić, Trdić i aktivno, odgovorno, disciplinirano, oni su u svakoj fazi igre jako, jako dobri. I ono što je strahovito bitno u malom nogometu, imaju tu trojicu igrača koji su u kadri u svakoj akciji jedan na jedan napraviti višak, a u malom nogometu kad se napravi višak, kad se dođe do situacije 3 na 2, 2 na 1, to je gotovo. To je još... Prije ste nam rekli o Moderni Prijatelji da su to ipak veliko nogometna momčad, nisu uspjeli, a kako parirati Gospiću? Pa to se i vidjelo i u ovoj utakmici, da su to igrači velikoga nogometa. Oni su pokušali na jedini mogući način. Oni su stali vrlo plitko, tu zonu, formaciju zone svoje obrambene postavili su na 9 metara kako bi maksimalno suzili prostor igračima Gospića i to je bilo samo pitanje trenutka kad dođe prvi gol. Kad je stigao prvi gol, raspala se ta mogućnost defenzivne, jake defenzivne igre i tu je bilo jasno da Gospić dobija utakmicu. A kako im zaprijetiti prema napred Gospiću, ovaj Knez vaš kojeg ste isto spomenjali, vratar, gotovo da se nije sastao s Zbog toga, jer Gospić igra vrlo, vrlo samouvjereno i on svoju fazu...